pošto sam neraspoložena danas, juče sam bila, zbog neke neprilike, odlučila sam da sebi uljepšam dan, tako da ću snimiti ovu poruku i zazvat vas pojedine koji moći pozvati ovaj klip, snimak, da nešto učinite i da mi javite i na taj način da me razveselite. Znači, podijelit ću s vama jednu misao i tu misao vi danas trebate da sprovedete u djelo i da me obavijestite kad to završite. A misao glasi: najljepši osjećaj na svijetu je nasmiješiti nečije oči. Tako, vi sad koji ste ovo poslušali imate taj zadatak u roku od, eto, nek bude 24 sata. Znači, najljepši osjećaj na svijetu je nasmiješiti nečije oči i učiniti da se on osjeća bolje. Eto, učinite to za mene i za bolji svijet i tako dalje.